Dragi gosti, poštovane dame i gospodo, ovo je treća godina obilježavanja Dana branitelja grada Zagreba, a u organizaciji Zbora braniteljskih udruga iz grada Zagreba. Za današnji dan smo dobili zadaću da poradimo malo o stvarima, da ne bude sve veselje i nekakva igrarija, nego da malo poradimo i o ozbiljnim stvarima koje muče hrvatske branitelje, odnosno članove naših udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Zato smo pozvali stručne ljude koji bi nam mogli pomoći u rješavanju svih tih naših pitanja koji nas muče. Problem rata je donio psihičke probleme i traumatizaciju mnogim građanima naše zemlje, ne samo braniteljima, imali smo prognanike, imali smo djecu koji su odrasli ljudi koji su odrastali van svojega doma. Problemi s kojima se svi ti ljudi susreću nisu jednodimenzionalni. Puno puta se srećemo sa ljudima koji su doživjeli psihički stres, traumu na različite načine. Dakle, ne samo da su svjedočili nečije smrti ili su bili zarobljeni, već su istovremeno bili prognani. Vratili bi se kući u svoj grad, tamo je rat promijenio prilike, ostali bi bez posla, što zaista doprinosi dodatnoj traumatizaciji. Sada se aktualno, nakon toliko godina, još uvijek mnogi od vas bore za rješavanje nekih svojih statusnih pitanja i ta neizvjesnost, iščekivanje sigurno dodatno doprinosi da ljudi koji već imaju psihičkih smetnji budu dekompenzirani, da se osjećaju loše. Zato je dobro da postoji ova udruga kao i druge udruge koje bi okupljale branitelje, koje bi tu našli nekako svoje mjesto pod suncem. Braniteljima nije lako snaći se ni u moru propisa koje država propisuje za ostvarivanje različitih prava i često puta se doživi da nam se u ambulanti pojavi netko koji je to netom dobio neko rješenje kojemu niko do nas nije protumačio šta to zapravo znači, uzroja ga neki detalj kojeg je pročitao. Treba nekad imati akta i razumijevanja da se sa time pozabavi. Tomu Bogovića, da nam protumači recimo zašto je potrebno od prvostupanjskog rješavanja prvostupanjskog rješavanja nečijeg statusa do rješavanja drugog stupnja u pravilu od 7 do 15 mjeseci. Ove godine situacija je nešto povoljnija jer ti rokovi ne traju toliko kao što su lani trajali. I iz tog razloga što je velik dio posla obavljen. Dakle, bilo je 35.000 prvotnih zahtjeva za 1.1.2006. godine. Odnosno 1.1.2007. godine, jer je godina dana bila za podnošenje zahtjeva. Tako da ovo što je vaš predsjednik, podatak godinu dana i više od toga, takvi slučajevi, ja mogu jedino to reći da redovan postupak ne smije toliko trajati. Čekamo, vrijeme prolazi, a ljudi su sve bolesni. Ne što toliko od rata, nego što su stari. Postoji izričita odredba koja kaže da svaka ocjena invalidnosti koju donose tijela vještačenja Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, kojima je utvrđena invalidnost i uzrok je u vezi s ratom, potpuno i djelomično, obavezno podliježe reviziji koju obavlja Povjerenstvo za reviziju Ministarstva hrvatskih branitelja. Došao sam na prvostupanjsku u Vukovar, dao mi je 100% doktor Dobnjak, 100% opće vojne nesposobnosti. A Taborski mi je na to odgovorio, nije obolio u obrani suvereniteta Republike Hrvatske. A imao sam 13,5 godina kad sam stupio u postrojbe HOS-a. A gospodin Tomo Bogović me odbio, kad sam predao 2003. godine za RVI, odbio me 3 puta me odbio. Bio sam u postrojbama HOS-a, bio sam kod Merčepa, bio sam u 4. gardijskoj. I mene nigdje nema, niti ja imam braniteljsku iskaznicu, niti ja imam šta. Nemam ništa, liječim se tu u Vraču, ja sam županjac, to je sramota. Pa Boško Buha je bio heroj. Zakon o pravima hrvatskih branitelja doduše nema tog ograničenja i ne spominju se koje godine branitelj trebao imati. Pa ja nemam ništa, 25 bolničkih liječenja, ranjavanje, sve živ, nemam ništa. Od čeg ću ja živ kad meni roditelji? 13,5 godina, razmislite. Istočna Slavonija je 13,5 godina, kasnije su me slali po Bosni. Livno, Gornji Vakuf, Uskoplje, Rama, sve živo. Nema gdje nisam bio. Bljesak, Oluja.
u ovakvim situacijama nastavimo pravila nekakva, iznijeti vam da se, ali takvi pojedinačni slučajevi, sad je 2009. godina. Da, nas ima 426 koji nije riješen, status branitelja malo je. Nas ima 426. Riješeno, vaši podaci, ne znam otkud ste ih dobili, ja vama mogu na ovo što ste vi tvrdili, Tomo Bogović je mene 3 puta odbio. Odbili ste me 3 puta. Tomo Bogović je potpisnik, ne da ja sad izbjegavam odgovornost, jer Tomo Bogović potpisuje rješenje. Međutim, rješenje mora biti ispravno i zakonito, ono što sam prije rekao. Ako nije, onda postoji pravni put, kako da ono to postane.